da podsjetimo gospođu glavnu državnu odvjetnicu i njihove suradnike da je u pitanju ovo što je citirala naša poštovana kolegica Vučemilović, u pitanju postoje znači opravdane sumnje da je počinjeno kazneno djelo iz članka 175. protiv međunarodnih vrijednosti opisane u glavi 13 kaznenog zakona, a kazneno djelo ima naziv uspostava robstva i prijevoz robova, a u stavku drugom se kaže da to djelo čini svaka osoba koja kupi, proda, posjeduje u kupnji, prodaji ili na bilo koji drugi način djeteta, maloljetnika za posvojenje, transplantaciju organa, ilegalno korištenje maloljetničkog rada ili druge nezakonite svrhe, a kaznit će se najmanje 5 godina zatvora do 30 godina zatvora. Znači, identitet norme postoji slično kazneno djelo i za slično kazneno djelo su optuženi ovi naši bračni parovi, takozvani posvojitelji u Zambiji, a tako djelo postoji i ovdje, identitet norme. A osobito imamo priznanje, ovaj čovjek, taj gospodin afrikanista Saša je sam priznao da je počinio ovo teško kazneno djelo. Još je pogubnije od toga što u tom studiju otvorenog gospodin voditelj, urednici i sudionica, naša pravobraniteljica za djecu nije pisnula, nije rekla gospođa Helena Pirna Dragičević i zato sam zatražio njenu ostavku.